Pčelarstvo je ovdje važna gospodarska grana već punih 100 godina. Razvoj ove djelatnosti daje šansu proizvođačima za opstanak u i od poljoprivrede. Omogućava se to kroz izobrazbu pčelara. Edukaciju je već prošlo preko 250 proizvođača, no u Pazinu na tome ne staju. Ono što je nastavak je upravo kroz razvoj specijalističkog studija pčelarstva zajedno sa Riječkim veleučilištem koji ima dopusnicu Ministarstva obrazovanja. Očekuje se samo da se riješe, da tako kažem, tehnički dio prostori unutar bivše vojarne. U planu je i osnivanje centra za pčelarstvo te pogon za proizvodnju u Cerovlju. Građevinska dozvola se očekuje već za mjesec dana, dok se 50% potrebnih sredstava očekuje od europskih fondova. Radi se o projektu koji će usmjeriti razvoj pčelarstva putem osnivanja centra za razvoj pčelarstva koji će imati edukativnu funkciju, stručnu funkciju, primjenu novih tehnologija u pčelarstvu jer je pčela osnova za očuvanje bioraznolikosti. Pored toga, Istarska županija u suradnji s Primorsko-goranskom županijom i Ministarstvom poljoprivrede Republike Slovenije kreće u zajedničku zaštitu jedne vrste istarskog meda, za koju će pčelari s poluotoka procijeniti da je autohtoni proizvod. I koji može biti vrlo kvalitetno brendiran, da imaju velike koristi proizvođači, da se zaštite potrošači od patvorina, a da na taj način brendiramo i regiju. Sajam je otvorio pomoćnik ministra poljoprivrede Zoran Vasić. Pritom je naglasio kako su pčelari u Hrvatskoj savršeno organizirani, te ih je usporedio s pčelama u košnici. Uspješnost se očituje i u povlačenju europskih sredstava. Hrvatski med je cijenjen na europskom tržištu, no za toga tržište ima premalo. Upravo je sad u tijeku izrada horizontalnog pravilnika o priznavanju proizvođačkih organizacija unutar Ministarstva poljoprivrede, gdje ne samo u sektoru pčelarstva, nego i u ostalim sektorima u poljoprivredi želimo omogućiti našim proizvođačima da se povežu, da na taj način se okrupne i budu konkurentni. A da smo ne samo po medu, već i pčelarskoj opremi Europi interesantni, dokazuje i rekordnih 80 izlagača na danas otvorenim danima meda. Prvi puta izlažu Ukrajina i Poljska. Ove godine je u Istri katastrofa što se tiče proizvodnje meda. Nije bilo i ono što je najznačajnije, to je bagremova paša, ona je izostala skoro 100%. I onda smo ove godine odlučili da pazinska medna žlica se može kupiti normalno, ali da ne bude kao ulaznica za kušanje meda po štandovima. Očekuje se da će tijekom 2 dana sajam pohoditi 10.000 posjetitelja i 2.000 djece.